Uskrsni vikend za službenike Policijske uprave Brodsko-posavske bio je nažalost pun intervencija. Zabilježeno tijekom produženog vikenda su 27 kaznenih djela, 21 prometna nesreća, od kojih su 4 sa ozlijeđenim osobama, te 3 slučaja narušavanja javnog reda i mira. Ni prošli tjedan nije prošao bez problema. U razdoblju od 3. do 9. travnja na prometnicama u nadležnosti rada Policijske uprave Brodsko-posavske dogodilo se 26 prometnih nesreća, 22 prometne nesreće su sa materijalnom štetom, a 4 prometne nesreće su sa ozlijeđenim osobama. U prometnim nesrećama ukupno je ozlijeđeno 4 osobe, jedna osoba je teže, a 3 osobe su lakše ozlijeđene. U spomenutom razdoblju policijski službenici su evidentirali 395 prometnih prekršaja, od kojih i dalje prednjače 4 najveće ubojice u prometu: alkohol, nekorištenje zaštitnog pojasa, korištenje mobitela tijekom vožnje i neprilagođena brzina. Najveća nepropisna brzina u naselju iznosi 119 km na sat, a ona je izmjerena u brodskom stupniku. Počinitelj prekršaja je 20-godišnjak koji je upravljao sa osobnim automobilom. Najveća nepropisna brzina izvan naselja iznosi 177 km na sat, a ona je izmjerena na autocesti A3. Počinitelj ovog prekršaja je 55-godišnjak, također koji je upravljao sa osobnim automobilom. Specifičan je bio slučaj ovaj vikend za pojedinca koji je 2 dana za redom uhvaćen kako upravlja vozilom pod utjecajem alkohola. 8. travnja oko 16:30 u Novoj Gradiški zaustavili i kontrolirali vozača, 38-godišnjaka, koji je upravljao sa osobnim automobilom. Izvršenim alkotestiranjem je utvrđeno da upravlja pod utjecajem alkohola od 1,98 promila, te da upravlja vozilom prije stjecanja prava na upravljanje motornim vozilima. Shodno tome, policijski službenici su priveli osobu u postaju do prestanka djelovanja opojnog sredstva. Prisutnost alkohola je, ističe, i dalje veliki problem na prometnicama. U nedjelju 9. travnja 38-godišnjak je također ponovno zatečen kako upravlja vozilom pod utjecajem alkohola, također prije stjecanja prava na upravljanje motornim vozilima, zbog čega je priveden u prostorije policije do prestanka djelovanja opojnog sredstva. Zbog svog neprimjerenog ponašanja, žurno je dobio i presudu za svoja nedjela. On je jučer oko 9:30 doveden na žurni prekršajni postupak u Općinskom sudu u Slavonskom Brodu, stalna služba u Novoj Gradiški, te presudom 38-godišnjaku određena novčana kazna u iznosu od 3.000 €, 15 dana zatvora i zabrana upravljanja motornim vozilima u trajanju od 12 mjeseci. Ipak, on nije jedini koji je uhvaćen kako vozi u alkoholiziranom stanju. Na uskrsni ponedjeljak zaustavljen je u Vrpolju 45-godišnjak sa 2,26 promila. Imao je također izrečenu i zabranu upravljanja motornim vozilima zbog negativnih prekršajnih bodova. Vozač je smješten u prostorije policije do prestanka djelovanja opojnog sredstva, a s obzirom da se radi o recidivistu, odnosno osobi koja učestalo ponavlja prometne prekršaje, policijski službenici su od njega privremeno oduzeli vozilo. Policijski službenici također protiv 45-godišnjaka podnose optužni prijedlog zbog počinjenih prekršaja iz Zakona o sigurnosti prometa na cestama. Iz Policijske uprave Brodsko-posavske apeliraju građane na odgovorno ponašanje kada su prisutnost alkohola i upravljanje vozilima u pitanju, posebno za vrijeme blagdana, kako bi prošli bez većih problema.